Dobar dan, hvala vama svima što ste došli. Nadam se da će biti korisno. Hvala kolegi Irfanu što me pozvao. Kada je zadan okvir za ovo predavanje ili ovu prezentaciju, dakle, problemi prirodne okoline, odnosno zeleni dizajn, kako je glasio prvi input, ja sam odlučio složiti jednu prezentaciju koja će vas uputiti na ono što je na neki način glavna ideja ovog predavanja, a to je da je u razmišljanju o problemima prirodne okoline, kako smo obično skloni uglavnom misliti kad govorimo o ekologiji, o zelenom i takvoj vrsti održivog mišljenja i ponašanja, razmišljanje o dizajnu, teoretiziranje o dizajnu i kritički stav unutar dizajna je jedan vrlo bitan element ne samo današnjeg odnosa prema toj problematici, nego je to jedna vrsta stava koja već ima i jednu vrlo značajnu povijest. To će dakle biti moja osnovna teza, otuda i ovaj naslov. Dakle, polazim od pretpostavke da je ne samo gotovo nemoguće djelovati u smislu zaista održivoga prirodnoga okoliša, ako se istovremeno isto tako ne promišlja, pa možda i ne mijenja društvena okolina. Jedno je vezano s drugim. Mi kao ljudi naprosto tako funkcioniramo. Dakle, istovremeno smo biološka bića, tjelesna bića, ali smo i duhovna, intelektualna bića i sve ono što smo stvorili u onome što obično zovemo civilizacija je na neki način obilježeno i promišljanjem i koegzistencijom te okoline. Ovo predavanje se na neki način zbiva i u jednom alternativnom prostoru, u prostoru medija. Pa evo samo malo da se zagrijemo za temu, da se podsjetimo, prije točno 90 godina Fritz Lang je napravio ovaj film, film u kojem je društvena nejednakost glavni razlog priče. A okidač poticaj je zapravo jedno biomehaničko biće, rekli bi danas robot, koji dovodi do zapleta, ali na koncu pruža i rasplet. I evo jedna mala scena sa snimanja. Glumica Brigitta Helm, koja je morala biti u tom silnom oklopu, danas bi to vjerojatno bilo riješeno s pomoć kompjuterske grafike, što donekle svjedoči o promjeni tehnologije. Tehnologija je riječ koju ćemo jako puno spominjati, s njom i završiti danas, jer čini se ona je možda ključ za rješenje svih problema o kojima danas razmišljamo. No, u prvom dijelu predavanja dozvolite mi da vas kratko provedem kroz neke tipove razmišljanja o dizajnu, e da bismo kasnije uz pomoć toga mogli pristupiti problematici i prirodne i društvene okoline. John Hesketh, jedan vrlo zanimljivi autor, engleski, vrlo važan, pogotovo za terminologiju dizajna, lingvistički ovako segmentira suvremeno značenje pojma dizajn. Dakle, od početka do kraja procesa, od pojedinačnog predmeta do opće kategorije, taj je pojam danas zaista duboko ukorijenjen u modernu industrializiranu kulturu. Međutim, već vrlo rano, još na početku 50. godina, ovo je jedan primjer Edgara J. Kaufmana, se o dizajnu razmišljalo i o kao o jednoj disciplini koja, dakle, može biti jedna vrsta agensa za uravnoteženiji život u društvenoj okolini, a samim time, naravno, koristeći pametnije prirodne resurse i za veću održivost prirodne okoline. Kada dizajn shvatimo kao neku vrstu outputa, dakle kao interfejsa, sučelja prema korisniku, onda se možda vrijedi podsjetiti Dietera Ramsa i njegovih čuvenih teza o dizajnu, među kojima ja osobno najrađe ističem ovu zadnju, da je najbolji dizajn onaj koji je najmanje vidljiv. Dakle, kada je on toliko ugrađen u konačni proizvod da gotovo i ne razmišljamo o njemu. Naravno, proaktivno i društveno i prirodno mišljenje o dizajnu u svakom slučaju potiče od Williama Morrisa. William Morris, koji je bio i politički izrazito orijentiran i aktiviran, i naravno kad govorimo o odnosu prema prirodnoj okolini i društvenoj okolini, onda nam jednostavno i neka vrsta političnosti tu ne može biti izvan fokusa. William Morris je možda
prva osoba uopće koja ozbiljno misli, strukturirano misli o dizajnu, međutim misli na način upravo onako kako to kasnije sredinom 20. stoljeća i Kaufman baštini od njega, misli to na način, dakle, u kojem je dizajn primarni alat oslobođenja čovjeka od nehumanog rada. Naravno, Karl Marx je bio velika inspiracija Williamu Morrisu u njegovom koncipiranju ideje o dizajnu. Naravno, dizajn ima i onu, kako bi se reklo, površinsku dimenziju, dakle, ima ono vizualno, perceptivno, donekle kognitivno sučelje. Louis Sullivan, arhitekt i autor ove čuvene sintagme oblik slijedi funkciju. On je, naravno, to mislio iz pozicije arhitekta, no ta složenica je kasnije u 20. stoljeću vrlo često poslužila čak i jednoj potpuno suprotnoj svrsi od one koju je mislio Sullivan, a to je, recimo, da označi samo estetiku kao nešto što je primarno važno u dizajnu, a što se zapravo događa u čitavom ciklusu projektiranja i trošenja prirodnih resursa, to je nekako postalo manje važno. S druge strane, tokom 20. stoljeća formatiraju se, da tako kažemo, i različiti pristupi projektirajućih dizajnera, aktivnih dizajnera, od kojih je vjerojatno Raymond Loewy jedan od najpoznatijih u domeni industrijskog dizajna, sa svojim devizom MAYA, kako je on to volio skraćeno izgovarati, most advanced yet acceptable. Dakle, raditi najnaprednije, ali koliko još može biti prihvaćeno u psihološkom i socijalnom smislu. Puno godina kasnije, Hartmut Esslinger, tvorac prvog Apple-ovog Macintosha, je onu izvornu Sullivanovu form follows function maksimu pretvorio u form follows fun. Naravno, taj fun se može na neki način tumačiti kao jedna vrsta ironije prema potrošačkoj kulturi, dakle prema mehanizmu ekonomije velikih razmjera u kojem odgovoran odnos prema okolini nije na prvome mjestu. No, početkom 70. godina, a ponajviše zahvaljujući različitim mladenačkim subkulturama 60. godina, prije svega na zapadnoj obali Sjedinjenih Američkih Država, Viktor Papanek formulira jedan bitno drugačiji, radikalno drugačiji pristup dizajnu koji, moglo bi se reći, je i danas jednako aktualan. Naime, ono što je bit Papanekove ideje, samo da podsjetim, je upravo to da bi proces dizajna, da bi, dakle, akter dizajna trebao izići iz mehanizma ekonomije velikih razmjera i jednostavno djelovati tamo gdje postoji humana potreba za nekom vrstom elaboracije situacije koja može postati bolja za korisnika nego li što zaista jest. Duhovni otac njegov, Buckminster Fuller, je to doslovno rekao ovako, vjerovali ili ne. Danas to možda u svijetu u kojem živimo ovako prepunom banalnosti i stvari koje možda nemaju baš tako jako veliku pretenziju prema ozbiljnom, ovo može izgledati možda naivno, ali Buckminster Fuller je zaista duboko vjerovao da, dakle, sa ispravno postavljenom praksom dizajna i sa pametnim trošenjem resursa bi se mogli izbjeći mnogi civilizacijski problemi koje ljudska vrsta ima, od ekonomskih kriza pa sve do rata. Međunarodno udruženje, Međunarodni savez udruženja industrijskih dizajnera ICSID je 60. godina formulirao ovu definiciju industrijskog dizajna prema prijedlogu Tomasa Maldonada. I vidite, tu se, dakle, spominje i okolina, ali se, dakle, spominju i svi aspekti koji su uvjetovani industrijskom proizvodnjom. Dakle, već 60. godina postoji ta jasna svijest da ono što se proizvodi masovno mora na neki način biti dosta slojevito vezano uz poimanje okoline i održive okoline. Njegov kolega Gibbon Sipe je puno godina kasnije, 90. formulirao ovih 7 teza o dizajnu. Te teze u biti naglašavaju jedan karakter dizajna kao sučelja, kao interfejsa, kako to kaže Bon Sipe,
u svojoj knjizi, a što se naravno tiče i tehnologizacije, to jest informacijske tehnologije, koja je od 80. godina postala s jedne strane široko dostupna, a naravno s druge strane i sama po sebi facilitator, kako bi se to danas moderno reklo, povećanja količine proizvodnje, pa samim time i uzrok mnogih problema. Naravno, koga će interesirati, evo, to je sve objavljeno u ovoj knjizi, ona je nabavljiva u nas, ako treba možemo i poslati, jel? To je jedna antologija koju sam ja priredio prije 5 godina sa 65 tekstova prevedenih na hrvatski, dakle ono, ovih klasičnih, najvažnijih tekstova o teoriji i kritici dizajna u jednoj povijesnoj perspektivi. No, da ne bude sve samo iz daleke povijesti, evo nešto i novije, dvije kolegice iz Australije tvrde da danas postoje nove uloge za dizajn. Dakle, da je dizajn je ko-kreator. Dizajn više nije izolirana disciplina i sljedeći Papanekovu prvu rečenicu iz knjige Dizajn za stvarni svijet, da je svaki čovjek dizajner, one tvrde dakle da dizajn danas samo pomaže razviti resurse, ideje, potencijale koji već postoje u pojedincima ili u društvu, u društvenoj dinamici kako već jest. Toliko o teoriji. A sad malo slike. Dakle, Stanley Kubrick je to lijepo vidio u svom filmu Odiseja u svemiru, od onog našeg prvoga pretka koji otkriva polugu kad uzima kost u ruke, pa do visoko sofisticirane tehnologije. Ljudska vrsta je, dakle, mi smo prošli jedan ogroman put. A taj put uglavnom se tiče jedne vrste uravnotežavanja ili dovođenja u odnos svega onog artificijelnoga što smo stvorili, dakle, društvene okoline uključivo i prirodne okoline koje smo, naravno, dio. I na koncu, sve to skupa, to jest jedan od rezultata, ne jedini, naravno, je i ovo. Zbrinjavanje otpada, waste management, kako se to kaže na engleskom, danas je već toliko jedna jasna činjenica, ne samo fenomen oko kojeg se treba brinuti, nego ga se zaista izbrinjava. Pa je tako u mnogim danas najbrže rastućim industrijskim zemljama poput Kine, recimo zbrinjavanje informatičkog otpada zaista postalo jedan ogroman veliki biznis. Drugo veliko područje naših života, nažalost, je i ovo. Kad se suočimo sa ovim, onda je to znak da nije baš sve u redu sa našim tijelima. Znači da je priroda u nama poremećena. A priroda u nama je uglavnom poremećena zbog toga jer je poremećena i priroda oko nas. Mi smo naravno, eto, otkad medicina postoji, ovih nekoliko stotina godina to jako, jako usavršili i danas možemo jako puno toga napraviti tehnološki da si pomognemo, no pitanje je može li to biti drugačije, može li se živjeti drugačije, pa da onda ne treba trošiti sve te financijske resurse da bi sva ta medicinska pomoć bila toliko kompleksna, toliko skupa, da ne govorimo uopće o proizvodima farmaceutske industrije. To je pak jedna druga tema. No, o nečemu stvarno treba govoriti, a to je ovo. Energija. Tema obnovljive energije, zelene energije, održive energije je danas jako velika i naravno treba reći, jel, ova druga i treća industrijska revolucija koja je, neki tvrde čak i ova treća je već pri kraju i počinje industrija 4.0, kako to zovu. To su u biti faze civilizacijskog razvoja ljudske vrste koje su isključivo pogonjene fosilnim gorivima. Danas znamo da su te zalihe u zemlji ispod nas iscrpljive, dakle da toga neće biti vječno, kao što se možda moglo i misliti još do negdje 70. godina. No, dakle, činjenica je da smo sve svjesniji i da sve više tehnologija razvijamo upravo i upravljamo ih prema onom što je oduvijek bio pravi izvor energije, a to je priroda. Naravno, postoji jedna druga razina održivog ponašanja koja podrazumijeva razvoj ne samo obnovljivih izvora energije ili na izgled barem
jeftinije energije, ovdje sad govorimo naravno o električnoj energiji, nego postoje različite vrste novih protokola, dogovora, procedura koje su izrazito društvene, u još užem smislu urbane, a to je, meni su poznata barem dva primjera za sada, ovo je Brisel, drugi je u Parizu, gdje dakle gradovi, veliki, zagušeni prometom, da bi dakle omogućili da ljudi ne koriste svoje automobile i da ne troše previše mjesta u prometu, u kretanju i u ovom statičnom, u parkiranju. Dakle, organiziraju male gradske električne automobile koje za neke simbolične svote novca možete koristiti i onda ih vozite dok vam treba. Prvi takav primjer sam vidio još jako, jako davno. To je iz Bostona. Car sharing. Dakle, imate na određenim mjestima u gradu, ali to su privatni poduzetnički poduhvati, imate dakle parkirališta sa automobilima koja za neki simbolični novac, dakle puno jeftinije nego da vozite sa stalno taksije, možete voziti i onda je kasnije opet ostavite. Dobar dan. Onda ih ostavite dakle na istom tom mjestu. Riječ je ne samo dakle o sniženju emisije ugljičnog dioksida, nego naravno i o rješenju prostornih problema u velikim gradovima. Ono, međutim, što smo razvili još k tome, i to je sada ta tema tehnologije na višoj razini, jest, dakle, virtualna sfera, dakle, tehnološka komunikacijska domena, zahvaljujući ne samo općenito informacijskim tehnologijama, nego pogotovo minijaturizaciji hardvera koji nam to čini dostupnim, a jasno vezano uz sustave satelita koji orbitiraju oko Zemlje, mi dakle možemo se služiti time kao i mnogim drugim uslugama, kao što možemo naručivati knjige, saznati vremensku prognozu, i to je nešto što će vjerojatno nepovratno utjecati na ljudsku svijest. Nepovratno, ja se nadam, u dobrom smislu, jer kao što znate, postoji i druga dimenzija, malo manje vesela od te, a to je ova. Svijet potpune ili vrlo velike kontrole. On jasno ima neke svoje pozitivne kvalitete, karakteristike, ali kad se te karakteristike pretvore još i u ovo, onda to baš nije ona ugodna strana ljudske vrste. A kao što znate, ljudska vrsta od kad postoji se bavi tom aktivnosti, jel? Ratuje. Zbog čega ratuje? Vrlo često zbog imaginarnih tema, vrlo često zbog konkretnih tema, zemlje i onoga što je u zemlji. Ali, dakle, tu je riječ o vrlo visokoj razini tehnološke sofistikacije koja se zapravo koristi da bi se neka vrsta dominacije, odnosno moći, nametnula. Zašto? Da bi se na koncu polučili uglavnom neki ekonomski ciljevi. To je svijet u kojem živimo, dizajn tome ne bi trebao služiti, nažalost, služi. Richard Buckminster Fuller, kog smo spomenuli prije, je bio jedan od onih koji su 60. godina to gledali globalno, ali sa mišlju da treba djelovati lokalno. Dakle, da svaki najmanji pomak u lokalnom kontekstu društva u kojem živimo je ujedno jedan globalni čin. Čin globalne svijesti, dakle, u kojem, naravno, granice država ili okvira, gradova, općina, kantona postoje, ali smeće koje proizvodimo je naše zajedničko smeće, kao što je kisik koji dišemo, naš zajednički. E sad, nakon malo ovih slika, idemo malo ozbiljnije vidjeti kako se to kroz domenu dizajna kritiziralo masovnu kulturu, odnosno kulturu konzumerizma. 57. godine Vance Packard je nakon dvogodišnjeg istraživanja objavio ovu knjigu koja je izazvala revoluciju u Americi, jer je u biti doveo u vezu, odnosno pokazao je, kako oglašivačke agencije koriste spoznaje istraživanja Instituta za motivacijsku psihologiju i kako na jedan vrlo, vrlo sofisticiran način i vrlo precizno slažu poruke i vizualne i verbalne u svojim oglasima, kako bi naravno djelovali i na razini svijesti, ali i na razini podsvijesti na onoga koji je izložen oglašivačkoj poruci, kako bi se polučio konačni cilj, a to je da se kupi baš određeni proizvod ili, što isto nije nevažno, da se glasa za određenu političku opciju. Naravno, ova knjiga nikad nije prevedena kod nas, da je,
možda bismo danas živjeli lakše. Vance Packard, nekoliko godina kasnije, The Waste Makers. Također revolucionarna knjiga koja prvi puta pokazuje nešto što je inače malko kasnije 80. godina njemački filozof Günter Anders lijepo označio kao svrhu, glavnu svrhu ekonomije velikih razmjera u kojoj, dakle, čovjek proizvodi materijalne stvari koje u samo jednom manjem postotku imaju u svom životnom ciklusu svrhu da budu proizvod, a daleko veću i dulju svrhu imaju da budu otpad. Mi zapravo najviše proizvodimo smeće, a Vance Packard se pozabavio strategijama američke industrije u to doba, tvrdeći da je američka ekonomija, pogotovo ključne industrije poput automobilske, da su najviše zauzete i fokusirane na godišnje mijenjanje izgleda modela, a manje na njihovu trajnost i tehnologiju i da zapravo time, potičući stalnu proizvodnju, u biti samo potiču veće količine otpada za zbrinjavanje. No, pravu kontroverzu i to čak do razine senatskog saslušanja izazvala je ova knjiga 1965. godine Unsafe at Any Speed Ralpha Nadera, pravnika i dan danas političkog aktivista koji se i danas na svim predsjedničkim izborima u Americi javlja kao kandidat neovisni, samo da bi pokazao u biti koliko posto glasačkog tijela zaista jest neovisno u Americi. To je negdje trenutno i na zadnjim izborima je bio oko 2,4%. On naravno zna da će izgubiti, ali sam čin koji radi, u biti on posredno statistički govori ljudima evo koliko vas misli neovisno, izvan političkih partija. Ralph Nader je bio, vidite ga na slici, vrlo mladi pravnik koji je istraživao odnos ulaganja u istraživanje i razvoj i žrtava u prometu u Americi i došao je do zapanjujućeg zaključka da, suprotno onome što je automobilska industrija tvrdila da ulaže u sigurnost, da je broj ranjenih i mrtvih, poginulih, pogotovo s obzirom na ti pozljeda, direktno vezan uz nisku razinu sigurnosti američkih automobila. Normalno, američka automobilska industrija je vrlo značajna industrija čak i danas. I oni su izazvali, dakle, ovu kontroverzu, iako ga nikad nisu tužili sudu i nikad nije dokazano da je, dakle, išta iz te knjige netočno. Čak je jedan od tadašnjih direktora General Motorsa puno, puno kasnije, 80. godina, u jednom intervju priznao da sve što je pisalo u ovoj knjizi je točno. No, bilo kako jest, činjenica je da je godinu dana nakon ove knjige, i to vam pokazuje da knjige možda ipak mogu promijeniti svijet. Godinu dana nakon ove knjige je američka administracija uvela potpuno nove i daleko rigoroznije propise sigurnosti motornih vozila na cestama i ta visoka razina se drži i danas. I to je eto jedan pokazatelj kako se u biti iz domene dizajna moglo kritički pristupati stvarnosti i mijenjati je na određeni način na bolje. U domeni edukacije svakako je nezaobilazno spomenuti Visoku školu za oblikovanje u Ulmu, koja je utemeljena 50. godina u Njemačkoj i trajala do 1968. godine. Ovo je jedna knjiga o toj školi, no ono što je bitno je ovo. Naime, ta škola je nastojala povezati umjetnost i znanost, odnosno tretirala je dizajn kao jednu vrstu znanstveno utemeljenog, odgovornog, kreativnog ponašanja u prirodnoj i društvenoj okolini. I ono što danas nasljeđujemo od te škole jest bazično ovo, dakle ideja o metodologiji dizajna. I drugo, to je ideja o dizajnu okoline, environment design, u kojoj više nema podjele na arhitekturu, urbanizam, produkt dizajn, dizajn vizualnih komunikacija, i to se
više manje tako i prakticiralo u edukacijskom procesu na školi, nego se razmišlja o tri razine okoline unutar koje sve ove discipline surađuju problemski, bilo da se radi zaista o edukacijskom procesu ili da je riječ o nekom stvarnom projektu. I to je nešto što je u velikoj mjeri utjecalo na edukaciju u dizajnu, ja bih rekao, u cijelom svijetu. Kod nas u Zagrebu presudno je utjecalo, jer su pojedini ljudi iz Zagreba, prije svega Matko Meštrović, bili jako povezani sa tim akterima iz Ulma i utemeljenje škole na kojoj eto ja predajem je na neki način doslovna posljedica toga. Jedan od možda najinteresantnijih projekata koji je tek nedavno, prije 10 godina, ponovno izronio iz zaborava povijesti, a koji je na neki način vezan uz to, je bio ovaj. To je, naime, situacijska soba vlade za vrijeme Salvadora Allendea u Čileu, koju je informatički osmislio Stafford Beer, jedan od, recimo, očeva suvremene kibernetike, a komunikacijski Gibbon Sipe, jedan od ključnih profesora sa Ulmske škole, onaj kojega smo malo prije spominjali sa njegovih 7 teza o dizajnu. Naime, ovo je bila ideja, odnosno platforma, koncept, kako bi mogli pojedini ministri, dakle nositelji odlučivanja o pojedinim resorima, kako mi to velimo politički, znači o pojedinim aspektima prirodne ili društvene okoline, zahvaljujući velikim količinama podataka, dakle, donositi odgovorne odluke koje nisu samo političkog tipa. Onda bi oni, vidite, sjedili u ovakvim stolcima, dogovarali se zajedno. Znate i sami tu priču, jel? Salvador Allende je bio član socijalističke partije. Ovaj projekt je utemeljen 70. godine i u biti je prekinut. Prekinut je točno 73. godine kad je vojna hunta Augusta Pinochea izvela vojni udar, smakla, jel? Ubila Allendea i većinu kabineta. Nakon toga je krenuo cijeli onaj horor, kao što znate, u Čileu. Ovo je, dakle, jedan vrlo zanimljiv pokušaj kako se, dakle, čak i na najvišim razinama odlučivanja u društvu, a uz pomoć napredne tehnologije, može donositi odluke koje bi doprinijele odgovornijem ponašanju čovjeka i društva prema onom što zaista posjeduje, a to je sve ono što je u prirodi. Takve ideje su bile u velikoj mjeri nadahnute i idejama Richarda Buckminstera Fowlera, koji, vidite, još 69. godine govori o izgledima za ljudsku vrstu. A izgledi su ili utopija, znači jedan savršeni život, ili potpuna propast. To je inače bilo u vrijeme kad je Richard Buckminster Fowler proglasio svjetsku dekadu dizajna, gdje je, dakle, a to baš nekako koincidira sa onom hippie revolucijom svijesti, protestom protiv rata u Vijetnamu i tako dalje, gdje je, dakle, Fowler vidio moć, vidio mogućnost da se odgovornim projektiranjem, dakle dizajnom, ekonomija velikih razmjera, znači ta temeljna ideja da se velike količine stvari proizvode u istim serijama istoga i onda prodaju ljudima, jel, namećući im određene potrebe koje možda i nisu stvarne, da se, dakle, to postavi na jedan posve drugačiji način, u čemu bi, naravno, misli tako Fowler, znanost i tehnologija trebala imati jako veliku ulogu. Ono što je interesantno, danas skoro zaboravljeno, je i ovo. Ovo su, naravno, samo fotografije, makete i ove neke vizualizacije interfejsa koje su u biti povezane uz ovaj njegov projekt. Naime, 60. godina u sklopu te dekade je Buckminster Fowler predložio Dimexion mapu svijeta. Dimexion je inače bila njegova koncepcija rada još od 20. godina, što je skraćeno od Dynamic plus Maximum Tension. A kao što vidite, on klasičnu Mercatorovu projekciju svijeta samo drugačije razvija, a to zbog toga kako bi na neki način psihološki
uklonio onu tradicionalnu podjelu na istok i zapad, znači na razvijeni zapad i na zemlje drugog, trećeg nerazvijenog svijeta na istoku. Međutim, ono što se dogodilo krajem 60. godina interesantno je da je američka vlada za nastup na Montrealu, za Expo u Montrealu 1967. godine naručilo od Buckminstera Fallera američki paviljon. I Faller je dao jednu ideju koju je nazvao The World Game, svjetska igra, a koja je zapravo, kao što vidite, ovo je u biti jedna građevina dvojetažna galerija ogromna, ove male točkice su ljudi, vidite. I u sredini svega toga je ogromna, velika Dimexion mapa svijeta, ispod koje je, tako je to Buckminster Fuller zamišljao, kažem zamišljao jer nikad nije izvedeno, superkompjuter. E sad možete misliti kakav je to bio superkompjuter za ono vrijeme, no bez obzira na to, Fuller je zamislio da taj superkompjuter prikuplja apsolutno sve podatke, ekonomske, političke, društvene, danas bi to rekli informatičari, big data, jel? O tome je u biti riječ, i da posjetitelji mogu preko određenih sučelja pozvati te podatke, proigravati određene scenarije koje im se onda pokazuju na ovim mapama, a to sve zbog toga kako bi dakle ljudi dobili jednu širu sliku što svaki pojedini, možda i mali događaj znači u široj okolini. Mislim da vam je jasno koliko je to zapravo bila onako luda ideja. Jel? Dakle, da 67. godine netko predloži da umjesto da se u paviljonu prikazuju traktori, automobili, frižideri, da dakle vlada jedne zemlje educira sve ljude. I da nakon toga ta građevina ostaje i dalje i da općenito trajno educira ljude i mijenja im svijest po pitanju života na planeti Zemlje. Naravno da ta ideja nije prihvaćena, ona je odbačena, ali je vrlo interesantna jer na neki način jako korespondira sa ovom idejom. Dakle, to je ideja kako odgovornije koristiti tehnologiju. Kako koristiti tehnologiju radi spoznaje, a ne samo da bismo snimili ručak i poslali nekom mail na društvenu mrežu i rekli vidiš kako smo danas lijepo jeli. Ironično, evo Lyndona Johnsona kako čestita Buckminsteru Falleru. Naime, ta ideja svjetske igre je odbačena, pa je onda samo jedna geodezijska kupola Fallerova. To je u biti jedini projekt od kojeg je on živio. Ironično, najveći kupac mu je bila američka armija. I unutar toga, u biti, je naravno američka vlada izlagala traktore, kombajne, automobile, frižidere itd. Kako to već obično biva. Znači, širenja svijesti nije bilo, samo je bila i dalje trajna ideja ljudi kupujte, trošite, bit ćete sretni jer to ste vi. No, ono što vidite interesantno, samo usput da se malo nasmijemo, kalifornijski hippiji su jako voljeli potpuno se odvajati od društva, graditi svoja naselja, oni su to zvali drop out. I onda su često tamo u pustinji, jel, prema Nevadi, radili kuće od odbačenih automobilskih limova, vrlo često inspirirani upravo tim Fallerovim geodezijskim kupolama. Inače, to nije slučajno, Faller je bio profesor na Berkeleyu, bio je profesor i Viktoru Papaneku, koji je sam bio dosta orijentiran u tom smislu. I evo, to je ta knjiga koju smo spominjali prije, Design za stvarni svijet, odnosno, ako možete vidjeti, pod naslovio je Human Ecology and Social Change. To je ono o čemu govorimo. Dakle, ekologija ne postoji izvan nas. Taj pojam smo stvorili mi. Mi ga projiciramo u okolinu. Okolina vjerojatno u nekoj dimenziji postoji izvan naše svijesti. To baš ne možemo potvrditi, ali pretpostavljamo. Ali dokle god iz svoje vlastite mentalne mape radimo neku vrstu koncepta, onda se čini da je to taj vrlo bitan koncept. No, Papanek tvrdi, bez društvene promjene nema nikakve ekologije, odnosno nema, kako bi rekao Buckminster Faller, nema opstanka. U svojoj kasnijoj i zadnjoj knjizi Papanek je, to je jedna vrsta njegovog čak testamenta, to nazvao zelenim imperativom. Dakle, ili ćemo se tako ponašati, ili je zaista pitanje kako ćemo opstati.
I sada idemo prema zadnjem dijelu izlaganja u kojem ćemo se malo dotaknuti novije literature koja se vrlo često tiče i dizajna. Ovo je recimo knjiga koja je izašla 1999. godine i eto, možda to autor čak Anthony Dunn, britanski dizajner, nije ni htio, ali je dala naziv jednom čitavom smjeru, odnosno jednoj čitavoj praksi koju danas sasvim legitimno zovemo kritički dizajn, ali je u ovoj knjizi Anthony Dunn se u biti pozabavio pitanjem što će dizajn raditi u novom dobu informatičke tehnologije. Pogledajte godinu, to je 1999. godina, dakle godina kad, recimo, internet postaje više manje standardna činjenica u našim životima, uglavnom. Međutim, od te knjige do danas critical design, kritički dizajn je počeo vrlo jasno podrazumijevati različite nove prakse koje propituju stvarnost, pa vrlo često propituju i samu sebe, dakle samu praksu dizajna, a onda su se tu razvile različite druge podvrste, prije svega interaktivni dizajn, odnosno dizajn interakcija, socijalni dizajn, takozvani inkluzivni dizajn, dakle dizajn za osobe sa posebnim potrebama i tako dalje. Pri čemu nezaobilazna je tu jedna osoba, to je Robert Reich, čovjek dakle koji 90. godina objavljuje na samom početku ove dvije vrlo važne knjige, naravno nikada prevedene u nas. Kad kažem u nas, ne mislim samo na Hrvatsku, mislim da je u čitavoj regiji nisu prevedene. Da jesu, mnoge bi stvari danas sigurno bile lakše shvatljive. Naime, Reich se bavi temom, sa dvije teme se on bazično bavi u tim knjigama i kasnije ih Hart i Negri na neki način vrlo jako stavljaju u fokus u svojoj knjizi Empire. 2000-te, on se bavi problemom mogućnosti opstanka ideje privatnog vlasništva u vremenu masovne komunikacije i dijeljenja informacija. I drugo, proučava važnost javnoga, javnosti, odnosno kako javnog prostora fizičkoga, tako i kategorije javnoga i javnosti u virtualnoj ili digitalnoj sferi. On je, naravno, jako za ovu javnu ili komunalnu sferu, jer tvrdi to je jedini način, dakle, ta jedna nova vrsta javnosti ili, da kažemo u kontekstu dizajna, nova vrsta uzajamnosti povezane ljudskosti je ono što će, kaže Reich, u biti pomoći ljudskoj vrsti da živi dalje. Naravno, kad govorimo o tome, ne možemo izbjeći i pravnu domenu, jer copyright, industrijsko vlasništvo, intelektualno vlasništvo je jedna od temeljnih karakteristika uopće ekonomije velikih razmjera, a naravno se tiče svakog kreativnog rada. No, evo vidite, 2000. godine je Lawrence Lessig, a Lawrence Lessig je jedan ozbiljan profesor sa Stanforda, objavio ovu knjigu koja je inače, evo, možda će vam to nešto značiti, prevedena 2002. godine i na hrvatski, mislim da se još može naći tu i tamo. Kod i drugi zagoni cyberspace-a je teorijska knjiga u kojoj jedan ozbiljan klasični pravnik razmišlja koliko je još moguće prakticirati copyright u domeni kada praktično ta domena više nije ona jedina isključiva, jel, fizička, nego je dijeljena između fizičkog i virtualnog prostora. I možda znate, samo da podsjetim, ako ne, samo da to uvežemo u jednu cjelinu, ta knjiga je poslužila kao teorijska osnova za jednu novu licencu dijeljenja autorskih prava koja se zove Creative Commons i pod kojom možete i vi jednog dana kad budete radili neki kreativni rad, naravno, dijeliti taj svoj rad pod određenim uvjetima koji ne podrazumijevaju samo apsolutnu kompenzaciju u novcima i onda prijenos autorskih prava. Naravno, ne možemo zaboraviti ni njega. Jeremy Rifkin je ključni teoretičar treće industrijske revolucije. Znači, industrijske revolucije u kojoj, kako on to kaže, cyber fizički sustavi, sistemi, zajedno surađuju u proizvodnji. Inače, Jeremy Rifkin je jedan izuzetno zanimljiv predavač. Ja sam ga imao prilike slušati prije jedno 5-6 godina. On predaje otprilike 2 sata i 45 minuta, onak, iz glave.
Prvi dio njegovog predavanja, to je nekih 35 minuta, je posvećen jednoj temi, a ta tema se zove ovako. Da li će ljudska vrsta preživjeti na planetu? I onda on iznosi argumente za i protiv. I onda kad završi, kaže, dobro, sve što ću sad pričati nadalje, pričam samo i bit će važno, imat će smisla samo ako ljudska vrsta preživi, ako ne, nemamo o čemu govoriti. Od onda do danas, pazite, to je bilo prije 6 godina, od onda do danas, tema umjetne inteligencije, dakle tih cyber-fizičkih skupova, je već toliko se razvila da se danas već vrlo ozbiljno, vrlo utemeljeno govori i o industrijskoj revoluciji 4.0. Dakle, o novom načinu proizvodnje koji će provoditi potpuno automatizirani strojevi koji mogu donositi i sami neke svoje odluke. No, međutim, ono što će možda tu ipak biti najvažnije, bez obzira na razinu tehnologije, su na neki način vidjeli William McDonald i njegov kolega 2002. godine u ovoj knjizi. Ta knjiga koja se zove Cradle to Cradle je u biti razvijena iz studije koju je William McDonald napravio za Expo u Hanoveru 2000. godine, a Expo u Hanoveru je prvi veliki svjetski expo kojim je tema bila održivost. I tad je on stvorio tu ideju, taj koncept proizvodni koji je, dakle, suprotnost onom klasičnom u svim industrijskim revolucijama konceptu cradle to grave, znači proizvodnja za otpad. Cradle to cradle znači potpuna obnovljivost svega. To je naravno još uvijek i danas, 2017. Nakon 15 godina jedan ideal kojem se teži, ali je to možda jedna od alternativa, odnosno McDonald to zove alternative by design. Jer, dakle, misli on, važno je već u samo projektiranje predmeta ugraditi tu svijest, dakle svijest da ono što će predmet biti fizički jednog dana mora biti obnovljivo u tom smislu da kao materijal posluži ponovno za nešto drugo. Postoje naravno i literarne verzije, ali vidjet ćete na kraju zašto to spominjem. William Gibson i Bruce Sterling su inače pisci koje inače obično označavaju, iako možda su zato najmanje krivi, kao rodonačelnike dva literarna žanra. William Gibson cyberpunk, a Bruce Sterling steampunk. No, ono što je interesantno u njihovim knjigama, ona desna, inače najnovija knjiga Brucea Sterlinga, ono što je interesantno u njihovim knjigama je da oni pišu jednu vrstu alternativne povijesti. Oni nisu znanstveno-fantastični pisci koji govore o budućnosti. Dobro, William Gibson je napisao jednu vrlo, vrlo važnu knjigu o budućnosti, ali to je jedna druga tema. Ove dvije knjige, ali pogotovo ova lijeva, The Difference Engine, koja govori o prošlosti koja se nikad nije dogodila. Ona govori o informatičkoj revoluciji u doba parnog stroja, otuda taj naziv steampunk. No, ovo samo navodim kao jedan primjer. Ponekad i razmišljanje o alternativnoj povijesti može nahraniti možda i drugačiju budućnost. Možda, možda i ne. Ali i u jednom i u drugom slučaju u obje ove knjige tehnologija igra jako veliku ulogu. Međutim, ono što je interesantno i što danas, pardon, malo ljudi zna, Bruce Sterling, dakle desna knjiga, jedan od osnivača fundacije Viridian, odnosno Viridian Design, koja se bavi upravo provedbom ove ideje sa kojom smo i počeli. Dakle, ideje da nema održive prirodne okoline ako se ne promijeni društvena okolina. A to znači, vrlo je jasno, jel, ovdje rečeno, ovo je na neki način taj trodjelni ključni manifest organizacije Viridian Design. Tu vidite i njihovu web adresu, pa se na njoj možete informirati o tome. Dakle, što je primarno važno? Osobna odgovornost. Ako nemamo osobnu odgovornost ili barem osjećaj za to, nećemo vjerojatno moći ništa napraviti. Druga stvar, inovacija i regulacija. To je ono što je možda ključni problem u svim mogućim društvenim sistemima u kojima živimo, jer
inovacija kakvu danas poznajemo ili prepoznajemo, recimo to tako od Jamesa Watta, od patentiranja parnog stroja pa nadalje, uglavnom biva prepoznata i realizirana unutar mehanizma masovne proizvodnje i masovne potrošnje. Rijetko kad se događa nešto drugo, iako to rijetko zaista je danas sve rijeđe, odnosno danas čini se se počinje ostvarivati ono što mi je netko rekao prvi puta, možda čak prije 30 godina kad smo uopće počeli pričati o tome, jer je negdje recimo 80. godina taj zeleni pokret postao jak i ne samo u Hrvatskoj, nego i šire u čitavoj ondašnjoj državnoj zajednici. Kad je netko rekao, ma da, ljudi će se početi tako ponašati, odnosno ekologija će zaista postati važna kada to bude veliki biznis. To sad zvuči ovako malo grubo, ali čini se da možda i to je nekakav put prema onome što bi trebao biti cilj prema Bruce Sterlingu, a to je radikalna promjena svjetskog sistema. E sad, kako se može radikalno promijeniti svjetski sistem? Vidjeli ste danas neke prijedloge, ima i drugačijih prijedloga, naravno i drugačijih ideja. Ja sam se danas pokušao fokusirati na ideje koje su direktno iz domene dizajna, pogotovo teorije i kritike dizajna, također i prakse dizajna, ili koje su relevantne za sam dizajn, bilo u konceptu, bilo u razvoju ili konačno u načinu kako se koristi tehnologija, pri čemu kad je riječ o tehnologiji, a kao što vidite ili ste osjetili, ta tehnologija je u srcu svega o čem pričamo. Ona je gotovo u temelju svakog problema, gotovo još od brončanog doba. Kad je čovjek prvi put savladao tehnologiju kako da napravi brončanu sjekiru, onda je vrlo brzo naučio kako će savladati onoga koji ima drvenu sjekiru i šta se dogodilo, jel? Počela se događati moć i dominacija, društvena hijerarhija i sve je krenulo putem na kojem smo i danas. Međutim, kad je riječ o tehnologiji, evo jedne meni jako drage izjave jedne drage osobe iz 60. godina. Cedric Price je bio arhitekt britanski koji je projektirao jednu stvarnu zgradu u životu, ali je radio jako puno koncepata, predavanja, ideja. Bio je pravi filozof arhitekture, ali i šire. I ovo njegovo pitanje, tehnologija je odgovor. Ali što je ono bilo pitanje? Je možda ono pravo pitanje. Jer dakle, sva ta silna tehnologija kojom smo okruženi, a mi malko stariji, pamtimo i vrijeme kad je nije bilo, kod mene je doma telefon došao 1972. godine, onaj stari iskrinje, mjesec dana je stajao u hodniku, dok se onda neko nije sjetio i rekao, a da mi nekog nazovemo. Danas, naravno, živimo sa mogućnostima, sa potencijalima izmjene vizualnih i verbalnih informacija koje su stotinama tisuća puta jače, više. Da li smo zbog toga postali bolji ljudi, odgovorniji prema drugim ljudima i prema prirodi, ne znam, ali kad razmišljam o tome i svojim studentima vrlo često, ovo predlažem kao jednu vrstu kursa za razmišljanje, pa sam zato to izabrao kao posljednji slajd danas za vas. Hvala lijepa.